taj čas te opkoli s kamionima, po cestama koje postoje, 5000 Njemaca i Ustaša išlo uz Gotovci. Nije to Bosna, jer tamo se lako bilo boriti s prirodom. To je Zagorje, Varaždin, Podravina, taj... Ova brigada je krenula od Kalničke partizanske čete, kasnije Podravina, čete koja je živjela katastrofu i pogibe sredinom 42. godine i niko se praktički živki je izvukao. Bila sastavljena prvenstveno od Srba, pravoslavaca iz ovog područja, iz sela kao što su Osijek, Jakovač, Lepovina, Poganac, još neka, Sokograd, Sokolovac, Carigrad. Ljudi su bježali od terora, od straha, od izbezumljenosti, od jeze, ništavila koja ih je prekladala preko noći, koju su provodile Ustaše. U Hrvatskoj državi koja je imala elemente države, ne možemo reći da nije imala elemente države. Ako iz drugog punila je zatvora i je smilala logore, mislim, to isto svojstvo jedne loše države, ali države. Lokalnih ljudi, čiji proizvod od njih bio izgledao štrok, je također preživio početkom studenog 42. godine na Kamniku napad Crne legije, Ivan Francetića. Jedna je zločinačka, ali vrlo kvalitetna borbena postrojba. 5000 ljudi, recimo jedna ojačana brigada Wehrmachta, i nisu ih uspjeli razbiti, nisu ih uspjeli izgubiti. Spasili su živu glavu, dosta gubitaka su imali, ali su bili očuvani i iz te velike jezde, iz tog lumina je kasnije nastala ova brigada. Prvi zapovjednik bio je Izidor Štrok, momak koji je rodom iz Podgore, ali ne Podgore na moru, nego Podgore kraj Gradine, Zagorje sa teškim hajkarskim govorom, neko što pravi, koji se 10 godina s roditeljima odselio na Zagrebačku trešnju, kada su imali stanarski obrt, a hrvatski predsjednik, kasnije Franjo Tuđman, dolazi u tu istu brigadu za zamjenika komesara brigade 1944. godine. Vrlo mlad mladić, vrlo mlad momak iz obitelji koja je imala tešku radnu priču, kalvariju, jedan brat je poginuo. Otac je bio vječnik zapada, nakon rata oduzeo si je život u nerazjašnjenim okolnostima, a Tuđman je to ovdje želim naglasiti i podcrtati, ali je revizionista, odnosno uljata, da ne koristimo našem puku komplicirane riječi i dobro da su komplicirane, jer nisu naši. Često se govori i prvi hrvatski predsjednik je bio antifašist. Sad si mislim, ono, moje dida i cijeli taj ljudi u Dalmaciji su bili funkcionalno pismeni ljudi, ali komunisti nisu bili, postali su kasnije neki od njih. Antifašisti bili su partizani, to zvuči jednostavno i jasno, bili su partizani, kasnije titovi partizani, ali prije svega dalmatinski partizani i borci za slobodu. To bi se na engleskom danas u hollywoodskom žargonu rekao freedom fighters, borci za slobodu, zaista istinski borci za slobodu, koja je neteže devane rata odvela stotinama kilometara od kuće i jedno su živu glavu izgubili. I ove godine sam to osobno gledao po Vrletima, Sutjeske i Zelengore, ko nije bio neko vrijedno. Tuđman je bio komesar, bio je drug Mauser s pištolom na boku i u kožnom mantilu. To je bio Tuđman i to nije sramota. Kao što nije sramota to što su ti radni roditelji u socijalizmu, ako su djelovali po zakonu. Tuđman nije bio odličan antifašist, on je bio više od toga. On je bio osoba od povjerenja i bio ponosan na toga. I napredovao je zbog sposobnosti i prednosti. To je prvi hrvatski predsjednik. Ne antifašist, da, svakako antifašist, čime se ono nekakoj nelagodi želi zamaskirati činjenicu da je bio jedan od organizatora svega toga i da je bio osoba sa posebnim ovlastima i sa posebnim statusom. Bio je podijeljen između jednih i drugih, da ne lazimo u to. Dovesti to nekakvu ravnotežu, normalu, je bio uvijek težak posao. I sve te peripetije i natezanja sa znom spremni koji je kao stari hrvatski pozdrav, kao što je Sieg Heil, gdje je nema Hitlera. Sieg Heil, stari ruski pozdrav, vrlo jasan, zvučan, sve to skupa intonirano kao jedna opereta u odnosu na veće događaje u velikom svijetu. I mi slušamo lekcije i pametovanje već 30 godina o tome kako smo zatekli desničari, crnjaci, kako u Hrvatskoj marširaju Ustaše. Nemojmo zaboraviti, ima dosta obitelji koji su u ratu bili na drugoj strani i koji su se napatili i čiji bližnji su ubijeni.
ulaziti u razlog toga, u opravdanju, danas više nema smisla. Sada ovi koji su bili u Kalničkom odredu nisu baš radili poslovni plan feasibility studiju i to nije bila poslovna odluka da se neka isplati, nego to je bilo zov srca i zov pameti u tom trenutku i ne jedini mogući izbor. Ne jedini mogući izbor, jer izbora ima. I kad ti netko postavi jedno od najgluplijih pitanja koje se mogu postaviti, di bi ti bio 41. godine, ja ne znam. Gdje bih živio? U Ludbregu i Širokom Brijegu. Koliko bih godina imao? Ili imao jedno ili troje djece? Koliko ta djeca imaju godina? Jesu li mala ili su već narasla? Eto, to su sve priče mojih predaka, koje su neponovljive i ljudski jedinstvene. Jednoznačnog odgovora nema. Vjerojatno bi probao biti na strani ljudskosti. Ali odluke su individualne, svako ih je donosio za sebe. I Tuđman, i Štrok, i Šibol, i svi drugi. Ta gospođa, Bugarica, priča o tome kako se nakon rata 45. godine zajedno s 10. korpusom uvukla u Zagreb, još ne bih već kao da hoda u snu, grad je slobodan, dakle to je 8.9. svibnja 45. godine i prvo ide u Palmotićevu, tamo prema Mrazovićevoj, kod crkve u Palmotićevoj, na adresu na kojoj je živio njezin momak simpatija iz tog vremena koji je prijekom zahvaljao iz Dalmacije i njegov brat, građanska obitelj i zvoni na vrata u partizanskoj uniformi, otvara neka stara žena i ne prepoznaje i kaže nema nik sredstva i hodbu, nema nikog živog. Izlazi van, u Magnovenju, u Magli, hoda Palmotićevom i u stvari ne zna šta se događa i sjeti se ovog starog postava s kojim su se rastajali. Kada su odlazili na slobodne teritorije koje su preživjeli, on je glasio u sebi je sintetizirao tu mladalačku i mladenačku ljubav, optimizam, očekivanje da će biti bolje, ali nažalost mnogima nije. A to glasi doviđenja do oslobođenja, tako su se pozdravili. Taj pozdrav na kraju sa odgovorom veliki broj njih nikada nije čuo. I zato bez ikakvih aluzija i veze sa sadašnjim stanjem, doviđenja do oslobođenja i čuvajte ove momente naše povijesti, to su hrabri ljudi, bar serijski ljudi, posebno kalibra i posebno kola. Nema ih svaka generacija, živjeli se dobro.